Neka te blagoslovi, gospodin, i neka te čuva. Neka te, gospodin, licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj, gospodin, svrati na te i mir ti donese. Pozdravljam sve slušatelje, radio postaje Mir Međugorje i vas, braćo i sestre, koji ste večeras se ovdje okupili slaviti ovu svetu euharistiju našim franjovačkim pozdravom mir i dobro današnje evanđelje prožeto je upozorenjima koja na svojstven način žele ukazati kako vjerovati u isusa znači vjerovati u oca tko u mene vjeruje ne vjeruje u mene nego onoga koji me posla to su isusove riječi kojima se predstavlja kao ogledalo našega boga isus očevoj riječi ne daje svoje tumačenje između njihovih riječi stoji samo znak jednakosti njegov dolazak kao i sam govori označava dolazak svjetlosti u svijet Riječi su samo uvod u praktična djela koja će jasnije obzanti cijelu poruku. Zato uz slušanje i čuvanje riječi poseba naglas stavlja na njeno vršenje. Slušanje gubi smisao ako nismo spremni odjelotvoriti ono što smo čuli. Upozorenje je uvijek tu. Ja svjetlost dođeh na svijet da nijedan koji u mene vjeruje u tami ne ostane. Prema tome živjeti bez Boga znači živjeti u tami. U njoj su nam put i cilj potpuno nevidljivi, a strah i nesigurnost jedini i prisutni. Čini nas duhovnim slijepcima koje više nisu sposobni ići naprijed. Za tako što nismo stvoreni, dajući nam sve, sve svoje milosti i darove za puninu života, Bog nam omogućuje svjetlo. Svojevoljno gasimo taj plam birajući grijeh koji vraća u tamu. Čovjek sam po sebi nije sposoban spasti sam sebe, nego je potreban spastelja. Bog nam šaljući sina omogućuje tu ulogu i nudi spasenje prvotno to je njegova želja a na, nama je prihvatiti tu ponudu odrići se grijeha i živjeti u vjeri vjera je uvijek a osobito kroz sakramente i molitu način života koji je bliži Bogu čitajući sveto pismo i vršeći zapovjedi idemo još korak dalje jedna priča govori ovako jednom davno u dalekom selu živio je starac po imenu Takeši. Bio je poznat po svojoj mudrosti i dobroti. Svake večeri seljani bi dolazili k njemu tražeći savjet ili utjehu. S velikim problemom pristupio je jedan mladić. Rekao mu je, starče, osjećam se izgubljeno. Ne znam kojim putem krenuti u životu. Starac je sjeo pored vatre i počeo pričati priču. Nekada davno mladi ratnik otišao u potragu za smislom života. Putovao je daleko suočavajući se s mnogim izazovima i opasnostima. Na svom putu seo je starog mudraca koji mu je rekao da bi pronašao smisao života moraš pronaći svjetlo u tami. Ratnik je bio zbunjen. Kako mogu pronaći svjetlo u tami? Pitao je. Starac mu je odgovorio. Svjetlo koje tražiš nije izvan tebe, već unutar tebe. Ono je tvoja vlasta, svijest, tvoja sposobnost da pronađeš mudrost i ljubav u sebi. Mladi ratnik je shvatio kako smisao života nije o vanjskim stvarima ili uspjesima, već u unutarnoj spoznaji sebe i svojih vrijednosti. Krenuo je natrag prema svome selu pun mudrosti i spremnosti na podjelu svoga iskustva s drugima. Nakon što je završio priču, Takeši je pogledao mladića i rekao Ponekad se čini da smo izgubljeni, ali pravi put je uvijek unutar nas samih pronađi svjetlo u sebi i pratit ćete kroz tamo. mladić je shvatio vrijednost ovih riječi i zahvalno se poklonio starcu prije nego što je krenuo na svoj put draga braća i sestre ubrzani način života nam ne ostavlja mjesta za razmišljanje o smjeru kojim trebamo ići bolest ili križ na često zaustave i ponude vrijeme za takva pitanja u što se moj život pretvara na što on sliči jesam li onakva osoba kakva trebam biti jesam li ono što bog želi od mene ako nismo zadovoljni odgovorima vrijeme je za promjenu božanska svjetlost obasjeva dušu i tako postajemo svjesni svega onoga što valja ili ne valja u našem životu nije opravdano u tolikoj mogućnosti zatvoriti oči pred svime bog je već krštenjem našu dušu naš razum i cijelo biće učinio baštinicima svoga svjetla to svjetlo trebamo čuvati od svega što ga može utrnuti. Sačuvano svjetlo u našoj duši bit će pred okus njenog spasenja i iskustvo Božije blizine. Danas nam crkva za uzor stavlja svetoga Fidela, svećenika, Franjevca i mučenika. Stavlja nam za uzor čovjeka koji je ljubomorno čuvao svjetlo Kristovo u svojoj duši i u svom životu. Prolio je svoj krv za Krista i time postao njegov miljenik i mučenik. Bio je pun duha svetoga, prihvatio Krista i njegovo evanđelje, te ga cijelim bićem propovjedao. Mučenici kao učitelje vjere postaju svjetionici Kristovi na zemlji. Slaveći spomen na njihove živote, postajemo njihovi živi spomenici. Njihov primjer olakšava nam odgovor na Kristov poziv da i mi budemo svjetlo svijeta. Sveti Fidel na svojim učeništvom posjeća na plodove toga poziva, plodove prave vrijednosti i potpunog predanja. S druge strane, svjetlo je vrlo opasno. Ono otkriva sve što nije u redu i tjera na promjenu, nisu svi ljudi ljubitelji svjetla, neki ne žele njime otkriti svoja griješna djela, nego im lakše živjeti u tami i prikazivati samo privid pospremljenog nereda. Svjetlost je opasna jer otkriva i stanje tvoga srca, pokazuje tvoje pogreške, tvoje zablude i pokazuje ti prema čemu trebaš težiti to nije jednostavno. Traži svakodnevni rad na sebi, samodisciplinu i svakodnevno odricanje od grijeha. Svjetlost je zahtjevna. Ona ti ukazuje na ono što, šti, za što si stvoren i pozvan biti. Želi da budeš dijete svjetla. Kristovo svjetlo prodire u dubinu našega bića. Otkriva nam istinu onama i našem duhovnom stanju. Otkriva našu prljaštinu. Ako, se, ako smo prljavi, valja se oprati. Tama je na uspjela i svjetlo učiniti tamni. Istinu, istisnula je svjetlost Isusa iz gotovo svakog kutka ovoga svijeta. Bijeg od Boga se počeo proglašavati normalnim, a tama nazivati svjetlom. To je najveća varka samog djavla. On želi vratiti svijet u tamu, grijeh i bezakonje. Kao što mjesec nema svoju svjetlost, nego reflektira svjetlo sunca, tako bi svaki vjernik trebao odražavati svjetlog, svjetlost Krista, kako bi ga svi mogli vidjeti. Braće i sestre, zadatak nas kao kršćana nisu posao, obitelj i zdravlje, nego svetost. Svaki kršćani znak kako svake nedjelje treba ići na svetu misu. Svakodnevno moliti, redovito primati sakramente i pažljivo vršiti pokoru. Svaki sve to zna, ali ne čini. Možda je razlog to što uopće ne razmišljamo o svojim vjerskim dužnostima. Boli nas zub, tražimo zubara i poštujemo dogovoreno vrijeme. Osjećamo glad, tražimo hranu i znamo kada treba jesti. Samo je molitva izgubila svoj ritam. Besmisleno je nazivati se dobrim kršćanima, ravnodušno živeći bez sakramenata svete ispojedi i svete pričesti. Pravdamo se nedostatkom vremena, a to je samo najobičnija laž. Imamo vremena s prijateljima ili prijateljicama ispijati kave, tračati druge, voditi duge i beskorisne razgovore na našim mobiteljima. Ako se ozbiljnije posvetimo sebi, svom duhovnom životu imat ćemo vremena na pretek sve ćemo stizati ne smijemo sebi dopustiti da nam sve bude važnije od našega života s bogom zato je s vremena na vrijeme važno zastati malo se smiriti i u miru razmišljati o svom životu te posložiti svoj život po vrijednostima na prvom mjestu nam treba biti bog kada boga stavimo na prvo mjesto onda će sve drugo samo od sebe doći na svoje mjesto bog ne traži od tebe da preko noći postane svetac bog od tebe traži samo priliku a on će dalje djelovati i činiti bog na silu ne ulazi ni u čiji život on traži tvoju suradnju želite svako, svojom milošću svakodnevno mijenjati. Za početak, ako svaki dan do sada nisi molio, uroni svoje srce u molitu. Ako ne sudjeliješ svake nedjelje u svojte misi, učini sve da ti nedjeljom na prvom mjestu bude susad s gospodinom upravo u njoj. Odredi kada ćeš sljedeći put na svetu ispovjeti. Kroz sve te odluke i pokušaje će sigurno doći ispoznati kako ti, kako ti Bog mijenja život na bolje. Kako njegova svjetlost ponovo ulazi u tvoj život i pobjeđuje svaku tamu i svako zlo. Iskusi svjetlost koja je zbog tebe došla na ovaj svijet. Amen.